Razvod pevačice Dragane Mirković već nedeljama je glavna tema balkanske javnosti. Nakon razvoda Dragana živi samo u velelepnom dvorcu Beču, a njen sin Marko Bijelić sada je prvi put pokazao stan u kojem je započeo samostalni život. Draganini naslednici su još pre nekoliko godina započeli samostalne živote u svojim stanovima, a pevačici je to jako teško palo, tek kada je Toni napustio dvorac i u istom ostala sama da živi. Marko i Manuela ne vole da se eksponiraju u javnosti, međutim Marko sada je napravio izuzetak. On je objavio sliku iz svog stana i prvi put pokazao svoj dom i luksuz u kojem uživa. Jučerašnji praznik, 1. maj, Marko je odlučio da provede u krugu najbližih ljudi, pa je uslikao deo trpezarije i postavljeni sto i napisao sljedeće: srećni praznici. Poznato je da su godinama svi porodično živjeli u zamku Ebenfurt, nakon čega su nasljednici isti napustili, a nedugo za njima i Toni. Ipak, kako prenose mediji, nasljednici su se u novembru 2023. godine vratili u zamak kako bi majci pružili podršku.